slave Oca vašega, koji je na nebe. Reče Sinjske, Sveta Majka Crkva ište da ovu našu braću zaredite za službu đakonata. Znadeš li da su dostojni? Jamči da je kršćanski Bog koji je pitan i odgovorne osobe koje su izrazile svoje mišljenje smatraju dostojni. S pomoću gospodina Boga i spasitelja našega Isusa Hrista, ovu našu braću zaberemo za red čaka. Bogu hvala. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se.
Saverski. Dao vam veliku vrijednost prema svima, najviše prema Bogu.